kako mislite o odabiru od prije? Pa gospođa Đurđević je, pokušali su je uništiti, poniziti, nisu uspjeli, propali su u tom nastojanju, ali neće ona više biti na javnom pozivu. Smirite se, gospodine. Šta je sve, gospodine? Što se tiče HDZ-a doživotno, to je rad. Dakle, ja ponavljam još jednom da je HDZ ipak u sukobu interesa. I da se njima tamo kao organizaciji ponovno sudi u drugom stupnju za krivično djelo pljačke države. I nije sve jedno, i nisam ih ja za to optužio niti osudio, to su napravili druge institucije Hrvatske države. I njima naravno nikako ne može biti sve jedno tko je na čelu Vrhovnog suda. Ta osoba uvijek može imati nekakav utjecaj. Zato je to problem, HDZ u sukobu interesa. Tako se dogodilo. Ko je mogao misliti da će jedna od najvećih hrvatskih stranaka doći u situaciju da je Hrvatska država proganja radi sistemske pljačke hrvatskih birača, državne imovine. To je dalje na sudu, Vrhovnom sudu, i normalno je kad Plenković i njegovi paše i subaše o tome vječaju da im je to poslovni interes. Ja nemam poslovni interes, moj interes je da to bude stabilna, u smislu stabilna da se može oduprijeti otporima. Kao recimo gospođa Đurđević. Da se ne da zastrašiti, naročito kad se plašiti nema čega. Takvih osoba nema puno, kao što sam i ovdje govorio. Malo dobrih ljudi, malo pravih ljudi, few good men. Znači vi smatrate da ovdje je za... pola sata, ali opet ono iz rečenice koje su pažljivo i jasno sročene, vi postavljate potpitanja, a ja mislim da tu pod pitanjima mjesta nema. Sve što sam mislio o tome reći i rekao sam. Pričekat ćete dakle da se jave kandidati pa da kasnije donesu dobro. Šta će oni? Mislim, evo, pa predsjednik državne izborne komisije, ne? Dakle, tijela koje raspisuje javni poziv je rekao da to nije ustavna kriza. Da, ali je kriza legitimiteta. Dakle, pajdaši si međusobno rihtaju u funkciju, ne? Mislim, dužnost predsjednika pro tempore, VD, kako god hoćete, će obavljati sudac koji je prije 3 dana u Strasburu dobio, ja mislim, nijedan glas ili 5 glasova od 200 za hrvatskog predstavnika u Europskom sudu za ljudska prava. Bilo je 3 kandidata, pobjedio je profesor Derenčinović, dobio je najviše glasova, druga je bila Lovorka Kušan, dobila je dosta glasova, ali nije prošlo, možda i zato što je žena. Niko u Hrvatskoj nije čuo, ali u Strasburgu već 10 godina dobio 5 glasova od 200. 5 od 200. Ja sam očekivao da će dobiti 30. 5, niko nije glasio. I on sad ima legitimitet za voditi Hrvatski Vrhovni sud. Dobro, to je super, očito nekom to odgovara. Dakle, zato ću Ustav izgurat ga ono preko trotoara, samo da nije, da se ne nalazi na putu. HDZ-u i njegovu, dijelu HDZ-a. Mislim, ja sam ovdje danas na poziv nekih HDZ-ovaca. Tam ih dosta ima. Posebno u ovoj novijoj generaciji političara, ljudi koji su obiteljski HDZ-ovci, nadam se da su to pošteni ljudi, ali ovo stano je pokvareno, to je fermentiralo do kiselosti i tako. Posebno ovi koji su se prekrpali HDZ za njih 7 godina. Jutro su vas izbjegli susresti, dakle... ...nativno nego u Potaj, kao poljokradica. Dakle, oni su tamo došli u 8 sati, vjerojatno direktno sa Žanka. A ne bi se to ni znali da to nije rekao pravi ratni zapovjednik, kod smo razmjenjivali za četničke ubojice, jer smo morali, dakle, čuva dječak. A ovi drugi, kako su plesali na grobu Karamarku, tako će i Plenković. Oni su vječni. Gospodin Dešak je rekao da ga je sram što vas nisu dočekali kao predsjednik Republike. Da, ja sam ga probao odgovoriti o te izvore. Sam rekao sam šta ćete to. On je izistio. I uvijek očekujem to. Vidjeli smo kako su neke od prvih utakmica prošle, kako su neke reprezentacije koje su bile manji favoriti na papiru odigrali sjajno, prema tome nema razloga da Hrvatska proti Španjolske, koja je dobra, ali nije to ona Španjolska iz 2010. do Boskova, da im Hrvatska ne uzme mjeru. Skoro smo, kao i Portugal u 2016. To se zaboravlja, dakle Portugal je postao europski prvak 2016. Jučer je ispao od Belgije, s kojom je bio potpuno egal, ali Hrvatska je bila bolja od Portugala 2016. godine, tada Čačić može da vodi reprezentaciju. Odlično smo igrali protiv Portugala i... Perišić, hoće li nedostajati budući da imamo potpuno? Perišić je jedan najvećih igrača koji Hrvatska ikada ima. Kjepi. Da?
Evo još jedno aktualno pitanje. USKOK provodi izvide o vojnoj višekratnici na Črnovecu. Vi ste već upozoravali na van troškovničke radove. Bi li trebalo revidirati neke stvari iz ugovora? Ne znam. Ne znam i ne vidim što USKOK tamo ima raditi. Sad bi ja trebao napakirati ministru, dakle, ili prethodnom ministru. Ne znam što USKOK tamo ima raditi. Dakle, to je trebalo biti odavno zatvoreno. Mi previše čekamo neke stvari, ne znam, možda su neki ministri previše opet. Daj više podvuci crtu, ako treba potpisati, ja ću to potpisati. Ne mogu potpisati, ne. Ali koliko već dugo čekamo da se uđe u tu zgradu. USKOK. Ja vjerujem da to onda ako radi USKOK, da radi protiv izvođača. Ja mislim da je ministarstvo tu napravilo sve što je trebalo, osim što sada u strahu, ne znam, od čega se ne donosi odluka. Nadam se da će i brodovi koji se grade u Splitskom brodogradilištu isto ima novih troškova i ti novi troškovi. Uvijek postoje. Pitanje samo je su 10% ili 40%. Ako su 40%, netko je kod sklapanja ugovora i preuzimanja obaveza oštetio. Ili netko varao na materijalu, mislim, prema tome, sad sve je USKOK. Dakle, ne bih li slušao materijal. Jeste li kad ovdje razgovarali s ministrom obrane? Nije ugovor potpisivao samo Krstičević. Zadnje opremanje namještaj je potpisivao Banožić. Pa mislim, Banožić je potpisao ugovor za to okrugla zgrada, tako da namještaj mora biti tako baš narađen. Ne možete ga kupiti u IKEA. Ali kažem, ne vidim tu nikakvu odgovornost Banožića. Ja više bih mu ono, da sam premijer rekao, daj više to završi. Dakle, trebaš preuzeti odgovornost. Skupi svjedoke, dakle, ne to raditi sam kao Bond grupa, u društvu par prijatelja, što je mutno, prljavo, kriminalno. Posebno ako neki nakon toga odu sa milionima eura nisu imali za ratu leasinga za Škodu, ne? Ali u ovom slučaju bi potaknuo ministra, završi to. Dakle, mora se završiti, treba donijeti odluku.